zemljom i prirodom. Obitelj Leovac iz Domaljevca je jedna od onih koje žive od poljoprivrede. Otac Mato, njegova četiri sina te ostatak obitelji žive isključivo od zemlje. Razmišljaju pomalo neobično. Naime, u vremenu kada posebno mladi gledaju prema zapadu kao spasu, njima je nezamislivo da ljudi mogu tražiti perspektivu u nekoj drugoj zemlji. Što ti radu? Mato Leovac iz Domaljevca tvrdi da su njegovi od pamtivijeka živjeli od poljoprivrede i da se uvijek dobro živjeli. Popravili smo kuće sinovima, poželili sinove, četiri sina i sve, svaki svoju kuću ima i sve to iz te poljoprivrede. Ljubav prema zemlji je prenio i na četvoricu svojih sinova, čije obitelj žive od poljoprivrede. Otac moj, znači, on je s tim bavio se cijeli život, znači i danas dan bavi se tim, znači on je zaslužan za to sve što se mi svi bavimo poljoprivredom. Ta ljubav se prenijela i na najstariju unuku, Đurinu kćer, Luciju, koja još studira, ali svoju perspektivu vidi u poljoprivredi pa je zasadila i svoj prvi voćnjak. Zbog toga što je područje tako kako je, dao nam Bog ravnicu tu i pogodno je sve za ratarske kulture, za voćarske kulture i vidim se u tome. Neke informacije imamo da bi ovdje Podravka trebala nekakvu otkup praviti i da će uzimati, zato smo se odlučili na ovu Čačanka rodnu. Na iseljavanje koje je zahvatilo Posavinu gledaju kao na nešto što je više pomodarstvo nego nužda. Tražu mnoge i kruve na pogaču, mislim da je tamo puno bolje. Ja se ne kajem što sam ostao ovdje ni dana. Ovoj familiji koja je tradicionalno vezana za zemlju i rad na zemlji je nepojmljivo da neka druga zemlja od ove posavske može imati bolju perspektivu.